Hrvatski sabor često zaboravlja neke datume, pa eto tako kolega Đakiću iza mojih leđa i predsjedniče Sabora gospodine Jandrokoviću jučer zaboravio obilježiti i dan Sv. Josipa, zaštitnika hrvatskog naroda, zaštitnika Hrvatske države. Dakle, svim Hrvaticama i Hrvatima, čitavom hrvatskom narodu čestitam s ovog mjesta s jednim danom zakašnjenja blagdan njegovog zaštitnika, njihovog zaštitnika Sv. Josipa. Upravo ovaj dom, znači Hrvatski sabor 1687. godine donio je odluku da Sv. Josip bude zaštitnik našeg hrvatskog naroda i naše Hrvatske države. A mi smo to zaboravili, evo meni je žao što se desilo i nadam se da će do godine Hrvatski sabor i hrvatska Vlada se sjetiti ovoga važnog dana. Ovdje bi danas nešto rekao o dvostrukim mjerilima, odnosno rekao bi nešto o govoru mržnje. Danas imamo neke zastupnike u Hrvatskom saboru, jedan se zove Nenad, nije ovdje, jedan se zove Milorad, također nije u sabornici, koji itekako izražavaju svoje kritike prema zločinima s jedne strane. Pa čak ja sam i to mnogo puta istaknuo, pogotovo kolega Nenad, čak i likuje nad žrtvama i zločinima koji su se dogodili na Blajburškom polju, na Križnom putu, a s druge strane oči su im pune suza kada treba obilježiti jasenovačke žrtve. A zaboravljaju da u tom Jasenovcu, na tom istom mjestu, nakon '45. godine također postojao koncentracijski logor i da su oni koje oni veličaju, koji su nosili crvenu zvijezdu i dalje sljedećih godina ubijali i mučili upravo na tom mjestu, a svaki se zločin treba osuditi, i onaj prije '45. godine i onaj poslije '45. godine. Onda se pitam je li možda jedini razlog zašto se to dešava zato što hrvatske žrtve nemaju jednaku vrijednost u njihovim očima kao žrtve Srba, Židova i ostalih. Svaka žrtva je jednako vrijedna i svaki zločin i svaki zločinački režim treba osuditi, pa tako i onaj četnički. Pa ja još nisam čuo od našeg kolege Milorada, a niti od kolege Stazića da je osudio komunistički režim, da je jasno i glasno osudio kokardu, da je osudio četništvo, pa čak da je izustio izraz, naziv Domovinski rat. Iz njegovih riječi to nikad nismo čuli. I nikad nismo čuli ispriku za one zločine koji su se dešavali nedavno, u zadnjem Domovinskom ratu. Pa nam se i ovih dana serviraju vijesti kako je manijak iz Novog Zelanda posjećivao nekoliko puta Hrvatsku, a zanemaruje se vijest da je onaj genocid koji je napravio na muslimanima u džamiji u Novom Zelandu napravio potaknut četničkim pjesmama. I onda danas imamo rehabilitaciju četništva u Srbiji, imamo nereagiranje hrvatske vlasti po tom pitanju, iako sam osobno prije točno godinu dana uputio hrvatskoj Vladi dopis da se žurno postupi da se uputi diplomatska nota, da se povuče veleposlanik ako treba, dok se ne uklone murali koje slave četničke zločince po Beogradu, koji se nalaze ispred hrvatskog veleposlanstva u Beogradu. Međutim, ništa. I vratit ću se. S jedne strane imamo osudu svih gnusnih zločina koje su nekoć počinili Hrvati. Ja ću reći, svaki zločin je za osudu. Međutim, ignorira se i ne vidi se zločin koji je počinjen nedavno pod četničkom kokardom i sve ono što je pobijeno od '45. godine nadalje pod crvenom zvijezdom. Ovdje ću još povući jednu interesantnu paralelu. Nedaleko Jasenovca nalazi se jedno naselje Zrin, nekoć hrvatsko naselje koje je 1943. kompletno spaljeno od strane partizana, svi Hrvati su istjerani i pobijeni i kasnije 1946. godine imovina Hrvata je predana Srbima. Danas imamo hrvatsko naselje u srpskom vlasništvu, a Hrvatska država i po pitanju Zrina ne radi ništa. Imamo povredu Poslovnika, poštovani kolega Ranko Ostojić, izvolite.
Poštovani predsjedniče, povrijeđen je članak 238. u kojem jedan zastupnik vrijeđa druge. Dobro znamo o kome je govorio i prema tome ja vas molim da te stvari, pogotovo kad nisu nazočni oni zastupnici o kojima se govori, koji se vrijeđa i koji se pokušava staviti u kontekst nečega što apsolutno vjerujem u ovom Saboru ne bi prihvatili. Moram reći da je gospodin Zekanović apsolutno prekršio pravila, to je da zastupnici slobodno mogu govoriti, prema tome nema im pravo govoriti na koji način će nastupati. Hvala vam. Procjenjujem da nije prekršen Poslovnik jer se često događaju situacije da zastupnici, iako nema njihovih kolega, govore o njima na vrlo ružan i neprimjeren način. Nismo radili opomene i povrede Poslovnika, ali bih se složio i pozvao vas da vodite računa o tome kad govorite o drugima da ne iznosite na njihov račun uvrede, pogotovo ako ih nema. Izvolite kolega Zekanović. Kolega je također prekršio Poslovnik s obzirom da je meni naveo poslovničku povredu koja ne postoji. Ja nisam kriv što kolega nisu na svom radnom mjestu, nisam kriv, a stojim za svake riječi koje sam izgovorio, bilo vama to pravo ili krivo. Dobro,